Znaš li što se nosi ovog adventa? Nosi se radost. A kome? Pa svima. A zašto? Zato što je to istinska vrijednost iščekivanja Božića. Nosimo radost prijateljima, poznanicima, susjedu u potrebi, staroj baki, djedu, bratu. Možda nekoga nisi dugo nazvao, nisi ga dugo posjetio, mada šašće je odlična prilika da to učiniš. Daruj mu svoje vrijeme, pažnju, ljubav, jer to je ono što svi možemo učiniti, jer to je smisao iščekivanja Božića. Zagrljaj, osmijeh, topla riječ, dobro djelo, oprost. Ne tražimo puno, zar ne? Kao poticaj za susret s bližnjima, budi uz naš program nedjeljom u 14.15 i svakim radnim danom u 12.35 kada ti donosimo priče osoba kojima smo mi donijeli radost ovoga došašća. Budite s nama!